Povodom Dana žena uputila sam izmjene Zakona o radu koje bi omogućile da se žene više zaštite na tržištu rada, konkretno da im se ne smije dati otkaz punih godinu dana nakon povratka s porodiljnog, a ne samo 15 dana kao što je to danas slučaj. Naime, kada govorimo o diskriminaciji žena na tržištu rada, jedan od najvećih problema s kojima se žene na tržištu rada danas susreću je upravo što istraživanja pokazuju da više od polovice žena dobije otkaz nakon povratka s porodiljnog dopusta. Isto tako, u velikoj mjeri 1/3 do 1/4 žena, kao što pokazuju istraživanja žene poduzetnica, ako nisu dobile otkaz nakon povratka s porodiljnog, onda nisu napredovale ili su bile suočene s različitim oblicima degradacije njihovog radnog mjesta nakon povratka s porodiljnog dopusta. Danas je Odbor za ravnopravnost spolova održao prigodnu sjednicu kako unaprijediti radna prava žena povodom Međunarodnog dana žena. U tom smislu na odboru su sudjelovale Margareta Mađerić, državna tajnica Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, Iris Gović-Penić, sutkinja Županijskog suda u Zagrebu, Sunčica Brnadić, izvršna tajnica za radno i socijalno pravo Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i Ivana Matić, direktorica mreža žena u biznisu Women in Adria i članica upravnog odbora udruge Glas poduzetnika. Sve navedene sudionice vrlo su konkretno iznijele probleme i prijedloge za poboljšanje položaja žena na tržištu rada. Neki od njih su sljedeći. Problem rada u kući koji bi trebalo omogućiti usprkos odluci, odnosno dopustu poslodavca. Problem probnog rada koji bi posebno štitio trudnice. Problem toga da se žene u Hrvatskoj do sada, kao što je navela sutkinja Gović-Penić, u njezinoj 23-godišnjoj praksi nikada nisu žalile što imaju na nekom radnom mjestu plaću manju od muškaraca. Problem odnosa žena prema ženama u radnom okruženju, gdje žene bivaju presuđene zbog nepravilnog postupanja prema drugim ženama, odnosno zbog zlostavljanja drugih žena koje su im podređene. Problem različite oblika diskriminacije na tržištu rada i problem mogućih pozitivnih mjera što su iznesene, kao što bi bio besplatan vrtić za žene poduzetnice. Problem ugovora na određeno koje u većoj mjeri pogađa žene i tako dalje. Dakle, sve navedene sudionice složile su se da je moguće i potrebno više unaprijediti položaj žena na tržištu rada, a osobno sam kao konkretan prijedlog uputila u zakonsku proceduru izmjene Zakona o radu koje bi zaštitile žene kada se vrate s porodiljnog dopusta na način da im se ne smije dati otkaz puni godinu dana, a ne samo 15 dana kao što je trenutno u slučaju. To ste kao zastupnica? To sam kao zastupnica, zato što sam predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova. Zato što najveći oblici diskriminacije žene na tržištu rada upravo proizlaze iz činjenice da one u nekom trenutku postaju i majke. Pa i već prilikom samog zapošljavanja postavlja se pitanje planirate li imati djecu, pa sve do povratka s porodiljnog kada ih čeka ili otkaz, 15 dana je ništa što danas zakon omogućava kao zaštitu. Što vam znači, dođete s porodiljnog, 15 dana ste sigurni, nakon toga može biti s vama što god. A znamo kako su žene tek u nepovoljnoj poziciji jednom kada rode i kada trebaju ići na češća bolovanja zbog čuvanja djeteta, razboljevanja djeteta i tome slično. Dakle, ako doista želimo demografsku politiku i ako doista želimo zaštititi žene na tržištu rada, onda im moramo minimalno omogućiti zaštitu od otkaza prvi godinu dana nakon korištenja porodiljnog dopusta. Je bio neki zaključak jutros na odboru za Ustav vezano za prijedlog poslanika? Očekivano, Odbor za Ustav danas je demonstrirao da je veći i snažniji argument snage od onoga što bi trebalo biti bitno, a to je profesionalni integritet, pravna vjerodostojnost i prije svega snaga argumenata. Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, u kojem HDZ drži većinu, stao je na stranu tumačenja svoga predsjednika Sabora, te je rekao da će se držati Poslovnika na način da Poslovnik onemogućuje saborske zastupnike da upute izmjene Poslovnika u proceduru. Budući da je tako tumačenje ne samo protivno zdravoj logici,
zapravo onome što poslovnik jest, a to je snazi zakona, nego i načinu na koji je ta materija riješena ranije u odlukama Ustavnog suda i propisana samim Ustavnim sudom. Ja se nadam da će se o ovako eklatantnom kršenju prava svih saborskih zastupnika, a time i višestranačja članka 3 Ustava i članka 85 Ustava koji omogućuje svima nama da podnosimo zakonske izmjene, oglasiti i sam Ustavni sud. Mislim da je ovo bio jedan žalostan dan za Hrvatski sabor i dan za uopće pravni poredak u Republici Hrvatskoj i nadam se da će Ustavni sud sam se oglasiti o kršenju Ustava, a ne da moramo tu materiju koju nismo iznad naše stranačke pripadnosti bili u stanju, u skladu s argumentima riješiti na Odboru za Ustav, podnositi dalje osobno prema Ustavnom sudu. I ako može još samo, predsjednik HDZ Andrej Plenković je potvrdio da slijede u izmjene ZKP-a i kaznenog zakona i vrlo jasno i otvoreno rekao da je jedan od argumenta to što curenje informacije iz istrage čini političku štetu njegove stranci u ovome trenutku. Također je na pitanje o svim kritikama koje od toga dolazi od Vrhovnog suda i od javnosti i od DORH-a rekao da oni nisu vlada, da nemaju većinu Saboru, da ne mogu podnositi odluke. Pa je baš komentar samo na takvu stavu. Najveću političku štetu koju je ovim i zaslužio Andreju Plenkoviću mogu učiniti hrvatski građani jer živimo u demokraciji i nadam se da će ovo osvijestiti i one koji do sada nisu izlazili na izbore, da se oglase o ovom pitanju na demokratskim izborima u Republici Hrvatskoj i izaberu nekog drugoga ko će voditi Hrvatsku i kome više neće padati na pamet, cenzurirati one koji objavljuju informacije, one koji prenose hrvatskoj javnosti što se događa, umjesto da cenzurira one koji čine kaznena djela.